Mogu li ljudi naučiti više univerzalnim životnim istinama i transcendiranju suvremenog doba i posebnostima pojedinih kultura? Kako ostvariti koristan i sretan život? Što donosi budućnost? Kako pronaći mir usred velikih previranja? Kako se nositi s svakodnevnim pritiscima? Što će biti sa mnom? Ova i slična pitanja u današnje vrijeme postavljaju mnogi. Postoje li nedvosmisleni odgovori i savjeti koji mogu obogatiti život svakog pojedinca koji iskreno želi učiti? Možemo li živjeti prema zakonima koji bi nam nedvosmisleno pokazali put do sreće i boljeg života? U današnjoj drugoj epizodi vodim vas u Gračanicu, mjesto u gradu Popovača, i onda ćemo čuti priču o tome kada vladaš svojim umom, vladaš i svojim svijetom. Veliki učitelji kroz čitavu povijest govore o važnosti čovjekova uma i ovladavanja mislima. Um je sve. Što misliš, to ćeš i postati, rekao je Buda. Ramakrishna, omiljeni indijski mistik, izrazio se ovim riječima: um čovjeka sputava, um čovjeka oslobađa. William James je zapisao: najveća otkrića moje generacije jest to da čovjek može izmijeniti život mijenjajući stavove. Charles Fillmore, američki je suutemeljitelj ustanove Unity School of Christianity. Čovjekov um u knjizi Riječ koja otkriva opisuje ovako: um je sjedište percepcije onoga što vidimo, čujemo i osjećamo. Tek kroz uviđamo ljepotu zemlje i neba,
glazbe ili slike, zapravo svega. To tiho tkanje misli, to stalno kretanje van, unutra, posredstvom stanica i živčanih valova koje u skladnu cjelinu spaja nebrojena raspoloženja uma, to nazivamo životom. Vintage. Želite li shvatiti logiku koja počiva u temeljima izreke kad vladaš svojim umom, vladaš i svojim svijetom, važno je razmotriti ono što neki vjerski učitelji i duhovni filozofi nazivaju beskrajnim umom i zakonom djelovanja uma. Neki kažu da u stvarnosti zapravo postoji samo jedan um, koji se katkad naziva i duhom, Božjim umom i tako dalje. Taj je um život, inteligencija, moć i kreativnost u čitavom svemiru. Kažu da zakon djelovanja uma obuhvaća jednu važnu manifestaciju u kojoj kao pojedinci i dalje ostajemo dijelom cjeline. Mi nismo lutke na koncu, već raspolažemo voljom i slobodom izbora. Možemo upotrijebiti moć slobodne volje. A to je polazište našeg djelovanja. Ono što govorimo, naših misli, čak i osjećaja. U vašem je svakodnevnom životu vrlo važno što mislite o Bogu, o sebi, svojoj obitelji, susjedima, kolegama s posla, poznanicima, zapravo o svemu. Joseph Edison je rekao: jedna od najtežih stvari za snažan um je gospodariti samim sobom. Je li teško prihvatiti pozitivan odnos prema životu? Da li vam to možda izgleda nerealno? Nekim skepticima će biti teško povjerovati da oni koji razmišljaju pozitivno mogu postići gotovo apsolutno sve što naume. Uz pozitivan stav, izgledi za uspjeh u bilo kojoj situaciji bit će veći ako potražite praktično provediva rješenja umjesto da dopustite negativnim mislima da ograniče donošenje odluka. Znate li što je rekao Zig Ziglar, stručnjak za motiviranje na području tržišne prodaje? Vaš posao nikad nije istinski dobar ili loš ondje gdje mislite da se odvija. Dobar je ili loš upravo i isključivo između vaših ušiju. Najosnovnija komponenta uspješne prodaje opisuje kao sposobnost shvaćanja i zadovoljavanja kupčevih potreba, pritom objašnjavajući: u životu možeš dobiti sve što želiš samo ako dovoljnom broju ljudi pomogneš da dobiju što žele. Sposobnost slušanja drugih i prikladnog tumačenja njihovih potreba u velikoj mjeri ovisi o receptivnom mentalnom stavu. Emerson je naglašavao važnost duhovne perspektive u čovjekovu životu, kao i snage uma, kad je rekao: veliki su ljudi oni koji uviđaju da je duhovno jače od bilo kakve materijalne sile da svijetom vladaju misli.
Utemeljiteljica tvrtke Mary Kay Cosmetics je Mary Kay Ash, vjerojatno jedan od najdojmljivijih primjera uspjeha postignutog u suvremeno doba. Od 1963. njezina se tvrtka iz skromne prodavaonice u Dallasu, u Teksasu, razvila u međunarodnu više milijuna dolara vrijednu korporaciju, koja u prodaji zapošljava više od 200.000 ljudi. Njezin pristup poslovnom upravljanju temelji se na zadovoljavanju potreba drugih, uz čvrsto utemeljene kršćanske vrijednosti koje daju značajan doprinos njezinoj poslovnoj filozofiji. Od svih zaposlenih u svojoj tvrtki, Mary Kay Ash traži i da im prioritet bude koncentriranje na zadovoljavanje potreba drugih. Vintage. Prije nego što prijeđete na djelovanje, najveća moguća važnost je nadzirati instinkt koji nameće pitanje: što ja imam od toga? Sebičnost zanemaruje ključno načelo uspjeha, pomaganje drugima. Promatranjem i raščlanjivanjem elemenata zbog kojih su uspješni ljudi uspješni, dolazimo do jasno izraženog obrasca. Kao prvo, zadovoljavaju potrebe drugih jer su zadovoljni sobom. Potom, podčinjujući svoje eventualne sebične motive vašem motivu služenja, u stanju su uspješno ostvariti životne programe koje odaberu. Naš uspjeh također može biti razmjeran broju osoba kojima smo pomogli u razvoju, napretku i uspjehu. Naše su misli posve sigurno stvari. Nastaju u umu i kroz vrijeme i prostor putuju poput valova na površini jezera, utičući na sve čega se dotaknu. Misli su betonski blokovi od kojih se grade naše iskustva. Svijet koji vidimo, svijet je koji smo stvorili svojim mislima, jer je taj koji gradi.